COVID-19 vrijeme donijelo je novi način funkcioniranja u svakodnevnom životu, pa tako i kada je u pitanju domaće pravosuđe. Što će biti s nekim velikim predmetima, jer rasprava je malo, ispitivanja svjedoka baš i nema. Potres je posve poremetio rad najvećih zagrebačkih sudova. A čeka nas izbor novog državnog odvjetnika. O svemu tome s ministrom pravosuđa Draženom Bošnjakovićem razgovara naš Mislav Bago. Mislave, kako dakle do pravice ovih dana? Nikako. I pravosuđe je zapravo u karanteni, zapravo zbog ovog COVID virusa, više o svemu sa ministrom Bošnjakovićem. Ministre, dobro večer. Dobro večer. Možete nam reći samo koji sudovi su zapravo izvan funkcije zbog potresa koji se dogodio u Zagrebu? U biti su svi sudovi u funkciji, samo nam je teško oštećen Županijski sud, Trgovački sud, Vrhovni sud i zgrada Državnog odvjetništva u Gajevoj. Ali svi oni u određenom opsegu i intenzitetu rade. Prevedeno kako rade? Rade one hitne postupke. Županijski sud, one postupke gdje se odlučuje o pritvoru nekoga, o prestanku pritvora, o postupanju vezano za osobe sa duševnim problemima. Dakle, to su postupci u kojima se radi, ali radi se i na puno onih drugih predmeta gdje suci mogu raditi kod kuće. Dakle, neke stare predmete oni mogu odnesti doma kao što to i rade i tu donose odluku. Ministre, da suci pišu za stare predmete da počnemo to rješavati, da više to nemamo, kad već ne možemo imati nove predmete. To je mjera koja je određena odlukama predsjednika sudova i tu zapravo nekakvog nadzora da vam neko sjede na glavi nema, nego ti ljudi savjesno i odgovorno obavljaju svoje poslove i vjerujem da ćemo rezultate toga vidjeti u smanjenju broja riješenih onih starih predmeta. Evo, sad idemo na te zvučne predmete, Županijski sud, tu je sve blokirano, odvjetnici ne mogu do spisa. Strahujete li da će neki zvučni medijski predmeti zapravo otići u zastaru? Da li imate mehanizam da to spriječite? Nema straha od toga, neće ništa otići u zastaru, svi ti predmeti imaju svoj rok trajanja, a zapravo mi sada analiziramo stanje i vidjet ćemo da li nam je potreban jedan poseban zakon gdje ćemo regulirati pitanje rokova, pitanja zastara. U ponedjeljak imamo vijeće ministara Europske unije, pa ćemo vidjeti iskustva drugih, pa ćemo u sljedeća 2 tjedna ćemo izanalizirati i povući određene poteze. Kad se mogu preseliti onda ove sve suci iz oštećenih objekata na neke nove lokacije? Mogu li se sudski procesi, kad se normalizira stanje, primjerice suditi u dvoranama? To smo već imali primjerice. Pa gledajte, mi imamo jednu dobru lokaciju, a to je Kennedyjev trg, zgrada na Kennedyjevom trgu koju smo uredili za jedne druge namjene, ali obzirom da imamo 5000 uređenih kvadrata tamo, sada ćemo tamo repozicionirati dio Trgovačkog suda, dio vjerojatno i Županijskog suda Zagreb. Racionalizirat ćemo prostor koji imamo i tako da će za sve biti mjesta. Idemo odvjetništvo, USKOK, šta oni uopće rade sad trenutno? Oni u svakom slučaju obrađuju one predmete koji su u tijeku, pripremaju se za rasprave, zaprimaju i nove predmete, odlučuju kako postupati u njima. Prostor koji ima USKOK, on je dobar, on je u dobrom stanju, tu nemamo problem. Ovaj prostor u Gajevom državnog odvjetništva, on je u prilično lošem stanju, međutim zamjenica glavnog državnog odvjetnika je racionalizirala zapravo njegovo korištenje i oni su se u onoj dvorišnoj zgradi koja je u boljem stanju organizirali. Kad smo kod državnog odvjetništva, sljedeći tjedan ističe natječaj za novog nasljednika Dražena Jelinića. Imate li saznanja što ako se niko ne javi, primjerice, što onda? Pa vidjet ćemo. Rok istječe u petak, znate i sami da na takve javne pozive, natječaje nije baš običaj da svi navale u početno vrijeme, to se uglavnom koncentrira na kraju, pa ćemo vidjeti što će biti u sljedeći petak. Dobro, vi imate ovlasti, primjerice glavnog državnog odvjetnika, znamo u kojim okolnostima otišao, pokrenut stegovni postupak. Da li planirate protiv, sada već bivšeg glavnog državnog odvjetnika, pokrenut stegovni postupak? Ako nije mogao biti glavni državni odvjetnik, zašto bi mogao biti zamjenik glavnog državnog odvjetnika? Ja mislim da imamo dosta mjera unutar samog sustava, dakle unutar samog državnog odvjetništva, državnog odvjetničkog vijeća, da ja kao izvršna vlast ne moram ulaziti u to. Po zakonu imate tu mogućnost, da zašto to ne koristite? Ali ja mislim da nema potrebe, sad sam rekao, obzirom da unutar samog državnog odvjetništva i državnog odvjetničkog vijeća imamo instrumente i ja ne vidimo, po mojim saznanjima nema takvog postupka, a da li će vidjeti? Oprostite, na tu temu smo već dosta razgovarali. Državni odvjetnik je dao ostavku u odnosu na činjenicu da je član jedne takve organizacije o kojoj mi ne znamo ništa. Sada, što se tiče konkretnih zapravo stvari, on nije niti jednu nezakonitu odluku donio. Što se tiče zatajivanja ovog podatka ili neobjavljivanja, postoje mehanizmi, pa ćemo vidjeti kako će državna tijela. Ali to nije neozbiljno, to je ozbiljna organizacija, ustanova ove zemlje.
mora se poslati neka poruka. Mislim, vi kažete ja neću to reagirati, nemate pojma ko će reagirati. To je prvenstveno na njima. Prvenstveno je na njima, pa ćemo vidjeti zapravo kako će oni postupiti kada bude izabran glavni državni odvjetnik, vidjet ćemo. To nije trenutno pitanje. Vaše ovlasti je zatvorski sustav. Kakvo je stanje u našim zatvorima od Remetinca, Splita, da li su svi zatvorenici više manje sigurni, nema oboljelih ili... Nema oboljelih u zatvorskom sustavu, imali smo neke slučajeve samoizolacije, imamo jednog službenika u Splitu koji jeste pozitivan, međutim tu smo mi već prije dok je on bio u samoizolaciji poduzeli mjere, jedan dio službenika smo također poslali na samoizolaciju, za sad taj sustav dobro funkcionira. I na kraju javni bilježnici, mnogim građani ove zemlje uvijek strahuju od javnih bilježnika, što oni sada ne rade u ovim uvjetima? Javni bilježnici više ne donose, zapravo ne šalju rješenja o ovrsi na temelju vjerodostojne isprave. Oni su poslušali preporuke koje sam ja donio i donijeli su odluku da zaprimaju prijedloge za ovrhu, ali ih ne šalju rješenja van. Dakle, u ovom trenutku dok je ova situacija nema takvih rješenja van. Ministre, hvala vam puno. Čuli ste ministra Bošnjakovića, mnogi građani mogu dok ova kriza ne završi odahnuti. Nema javnih bilježnika, nema ovrha, no vidjet ćemo kako će sudstvo funkcionirati. Jedno je sigurno, preko noći suci su postali i odvjetnici online. Vidjet ćemo hoće li ta iznimka postati pravilo kada izađemo iz ove krize. Hvala ministru, i tebi bio Mislav Bago.